kako se abdesti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas ćemo naučiti kako se abdesti. Prije uzimanja abdesta treba spomenuti Allaha izgovaranjem Bismillah. Zatim ćemo dobro oprati dlanove tri puta, pri čemu trebamo pokvasiti i prostor između prsta, ovako. Potom ćemo uzeti vodu u usta da ih dobro operemo, ovako. To ćemo učiniti 3 puta i to se zove madmada. Potom ćemo malo vode useknuti u nos i iseknuti se. Tako ćemo uraditi 3 puta također. To se zove istinšak i istinsar. Potom ćemo oprati cijelo lice ovako 3 puta. Potom vodom treba oprati lice od desnog do lijevog uha i od vrha čela do kraja podbratka kao što vidite zatim ćemo oprati ruke po tri puta od vrhova prstiju do iza lakata ovako počinjemo prvo s pranjem desne pa lijeve ruke potom jedanput potarajemo po cijeloj glavi počinjemo potiranje sprijeda ka potiljku pa od potiljka prema naprijed kao što vidite ako možemo potrati samo sprijeda do potiljka ako je kosa gusta Zatim istovremeno potaremo po ušima iznutra i izvana s vodom s kojom smo upravo potrali glavu. Potom ćemo dobro oprati noge do iznad članaka tri puta. Počinjemo s desnom, potom lijevom nogom.